Hrvatska reprezentacija sutra će ugostiti Kazahstan na Maksimiru u prvoj utakmici kvalifikacija za svjetsko prvenstvo koje će se 2010. godine održati u Južnoafričkoj Republici. I kapetan Niko Kovač i izbornik Slaven Bilić slažu se kako je svaki početak težak, a iako su Kazahstanci 100-tinjak mjesta niže na FIFI-noj ljestvici, nema mjesta opuštenju. Izbornik je u dobrom duhu objasnio kako nas sada protivnici drukčije doživljavaju. Mi smo postali naš tema lovaca i sad koji imaju te razne trofeje, pa mu je vamo u kutu zec, ovdje mu je malo veći zec, tamo je lisica, u sredini je onaj lopatar, jeli? Si ti jelen lopatar? Ne znam. Niko Kovač složio se sa izbornikom oko opasnosti koju predstavlja Kazahstan. Shvaća kako smo mi bolji, ali upozorava kako je u nogometu sve moguće. Pitanje, znamo da mi to ne smijemo dopustiti, ali u nogometu je sve moguće. Znate, sami ovi koji igraju kladionicu, da bi to bilo sve tako jednostavno, svi mi bili bogati, a ovi bi bili siromašni. Znači, da ja mislim da sam odgovorio sve na to pitanje. Koji će istrčati je manje više poznat. Izaći će udarna postava u kojoj su svi najbolji igrači trenutno raspoloživi. Luka Modrić trenira u punom ritmu posljednja 2 dana i više nema sumnje da će igrati. Umjesto ozlijeđenog Kranjčara igrat će Ivan Rakitić, a riješeno je i tko će praviti društvo Ivici Oliću u napadu. Znači Pletikosać, Odluka, Robert Kovač, Šimunić, Franjić, Srna, Niko Kovač, Modrić, Rakitić, Klasnić i Kovač. To će biti ekipa ako današnji trening protekne da je Bože bez problema, to će biti ekipa koja će sutra startat. Opet ponavljam, bez ikakvih kalkulacija, glede srijede i da imamo jednu utakmicu sutra. I da u srijedu nema utakmice bi startala ta ekipa.